Dva kandidata za predsjednika stranke ne znači i podjelu u stranci. To su zajedničkim izlaskom pred novinare željeli da pokažu Mladen Bosić i Mićo Mićić nakon objave rezultata glasanja. Srpska demokratska stranka je, to znaju svi, ta snaga koja može donijeti promjene u Republiku Srpsku. Promjene su neophodne, pokušat ćemo da u sljedećem periodu još ojačamo kroz izbor novog rukovodstva, novih potpredsjednika stranke, našu snagu i da u dogovoru sa ostalim strankama i ostalim ljudima koji smatraju da je neophodno što prije ući u promjene, završimo i donesemo nešto bolje Republici Srpskoj, na kraju krajeva da vratimo nadu u Republiku Srpsku. Ostajemo u punom kapacitetu i puno je snazi u Srpskoj demokratskoj stranci, u zavisnosti koliko bude stranka od mene tražila i očekivala, radit ću s namjerom da ostanu ciljevi koje sam i rekao u svom govoru, to je da 2016. i 2018. zajedno pobijedimo na sljedećem izboru. Novinari nisu bili u mogućnosti da prate tok SDS-ove skupštine. Žustra rasprava, kako saznajemo, vođena je oko stavljanja na dnevni red izmjena statuta stranke, kojima se između ostalog ukida pozicija zamjenika predsjednika stranke. Usvajanje ovih izmjena već je nagovijestilo kako bi mogla da se završi i trka za predsjednika stranke. Naravno, u demokratskom principu bilo je i rasprave, ali značajna većina je bila za izmjene statuta, tako da i to u demokratskom principu završilo. Delegati su jednoglasno usvojili deklaraciju o ekonomskoj, moralnoj i društvenoj obnovi, koje su, kako je istaknuto, naročito narušene u vrijeme vladavine SNSD-a. Sudeći po oglašavanjima pojedinih delegata na društvenim mrežama, Bosić je u obraćanju poručio i da neće lokalnim knezovima dopustiti da lične ambicije stave iznad opšteg interesa, spominjući lokalne izbore u Banja Luci. Bilo je primjetno da je to pogodilo Nenada Stevandića, koji je po saznanju rezultata izbora za predsjednika napustio SDS-ovu skupštinu.